Picado klub Janje Alfa Team slavljenik je 19. ekipnog prvenstva Hrvatske u muškoj konkurenciji koje je ovog vikenda po 5. put održano u sportskoj dvorani u Senju. Zagrebčani su tako uspjeli obraniti naslov prvaka Hrvatske slavivši u finalu riječku Neveru. Glavni motor Zagrebčana bio je Boris Krčmar, dvostruki svjetski prvak u pojedinačnoj konkurenciji. Ekipe su sve bolje, ali evo, mi imamo stvarno dobru ekipu, imamo i sadašnje reprezentativce, bivše reprezentativce i obranili smo titulu prvaka Hrvatske, evo drago nam je to. Vrlo žestoka borba vodila se i u ženskoj konkurenciji. U finalu su se sučelile riječka Nevera i splitska Bila Boja. Bilo je vrlo izjednačeno, ali nakon bespoštedne borbe pehar prvakinja Hrvatske završio je u rukama Riječanki. Mi smo se tek ove godine oformili kao ekipa sa dobrim imenima bivših igračica koje su se uspjele vratiti u formu. I evo, ostvarili smo ono što sam ja cijele godine priželjkivala, nikad meni osobno nije bilo ostvareno. Cure već jesu, osvojilo smo dakle ekipno državno. Epitet najbolje momčadi u drugoj ligi pripao je ekipi Posjedon iz Kaštel Kambelovca, dok je drugo mjesto pripalo riječkom Play Dartsu. U trećoj ligi Lošinjski Katakomba Tropik osvojio je prvo mjesto, ostavivši tako iza sebe splitski Picado klub Bila Boja 2. U svakom slučaju, ovaj vikend grad Uskoka u potpunosti je bio u znaku Picada. Hrvatski pikadisti i pikadistice na Europskom su prvenstvu u Turskoj Antaliji bili među najuspješnijima. Osvojili su čak 6 medalja, od čega 4 najsjajnije. Strelovitima, kako im je nadimak, zlata su pripala u pojedinačnoj seniorskoj i juniorskoj konkurenciji, zatim u parovima te u momčadskoj kategoriji. Time je Hrvatska još jednom pokazala da je europska i svjetska sila u elektroničkom pikadu. Ja sam Boris Krčmar, kapetan najbolje europske reprezentacije i europski i svjetski prvak u elektroničkom pikadu. Borise, čestitke na najnovijim uspjesima. Vama je zapravo već podnormalno vratiti se s ovih najvećih natjecanja sa svom silom medalja i trofeja. Drugačije ni ne znate, zar ne? Evo, hvala na čestitkama. Normalno, svi to željkujemo i svako voli pobijediti. Ove godine opet bilo uspješno, kao što ste rekli. Evo, vratili smo se, još se nisu, još malo razmišljamo o tome svemu i evo. Osvojili ste dakle zlato i u pojedinačnoj i u ekipnoj konkurenciji. Gdje je bilo teže osvojiti naslov? Pa ne znam, uvijek je možda malo teža reprezentacija, igra se za državu, uvijek je to neki poseban naboj, a opet svoju težinu ima i pojedinačna konkurencija. Ali evo, ne znam, bilo je teško jedno i drugo. Stvarno su ove godine bilo puno igrača koji svake godine sve više i više boljih igrača uz ovih standardnih koji su, ajmo reći, pod nekim top 20 u Europi. Uvijek se pojavi neka nova ne zvijezda, nego neki novi igrač koji igra sve bolje i bolje i tako. Vi ste kapetan, samim time i predvodnik reprezentacije. Kažete koju lijepu riječ o suigračima? Pa evo, stvarno moji suigrači igrali su najbolje, slušali su me što sam im govorio i evo, osvojili smo naslov prvaka Europe. Moram reći da to nikad još nikom nije uspjelo. Čuli smo da je u pojedinačnoj konkurenciji bilo izuzetno napeto, zapravo konkretnije u polufinalu, da je to bilo jedno od najneizvjesnijih finala uopće u povijesti europskih prvenstava, ali možete malo prepričati tijek tog meča? Da, igrao sam protiv Njemca, to je bilo za finale desne strane. Igralo su za 3 dobre, prve 2 partije sam fullo izlaza, on me poveo 2-0, onda sam izjednačio na 2-2 i u odlučujućem meču on je imao bolju prednost i u petom krugu mi je gađao sa zadnjom strelom 40 duplo 20 za izlaz, to je fullo. Ja sam ostao na 167 i njegovi su Njemci slavili, mislili su da ću ja to normalno fulati, jer to je ipak jedan teški izlaz, pogotovo još u finalu i ja sam mu pogodio 57-60 crveni bul za izlaz i evo, to je jedna najdražih pobjeda ovog europskog prvenstva. Kolika je uopće vjerojatnost da se tako nešto ostvari? Evo, primjerice, kada biste sada išli gađati, koliko bi vam trebalo da to pogodite? Čujte, teško je to reći, ali sigurno možda 50 puta.
Tako je, znači komplicirano. To je jedan od rijetkih slučajeva da se tako potrefi. To je jedan od najtežih izlaza. Znači na Crveni bul, ali još kažem, još je više bilo teže zato što je to bilo finale, pa je svi su mislili da ću to fulati ipak tako, ali evo, izašao sam i pobjedio. Dobro, znači protiv jednog Njemca je bilo dosta napeto, a protiv drugoga? Pa igrao sam opet sa Njemcem u finalu. Tu se igralo na dvije dobre, jer on došao sa lijeve strane. Prvu mi je dobio 3-2, s tim da sam na 2-1 za mene gađao izlaz, fulao sam mu. On je to nije propustio tu šansu, izašao mi je. Drugo je isto bilo napeto 2-2 i u odlučujućem setu sam opet izašao na 64 sa zadnjom strelom duplo 12 sam pogodio i to je bio kraj. I evo, treći naslov prvaka Europe. Hrvatska je osvojila 6 medalja u službenim disciplinama i još 8 u neslužbenim. Jel možete objasniti koje su to neslužbene discipline? Pa gledajte, Europsko prvenstvo se igra 7 dana. Između tih svih službenih turnira Europskog prvenstva pojedinačnog, reprezentacije i tako, uvijek tu postoje i neslužbeni turniri, znači to su turniri isto 501 double out ili kriket ili nešto, samo što se ne boduje za nikakvo bodove europske, nego jednostavno se igra za pehar i znači nekoga koji ranije ispadne iz tog natjecanja službenoga, da ne čeka sad cijeli dan, može se uplatiti na taj drugi turnir da igra. Vi ste dakle trenutačno aktualni europski i svjetski prvak. Kakav je osjećaj toliko dominirati u sportu kojim se bavite? Lijepi osjećaj, to je lijepo, da. Samo kažem, evo, ove godine, svake godine je nekako sve teža, veća konkurencija, stvarno ima puno dobrih igrača, ali ja se nadam da ću to i do godine napraviti, obraniti titulu svjetskog i europskog prvaka. Da, taj podatak je još zanimljiviji ako se zna da ste se pikarom počeli baviti zapravo tek prije nekih 6 ili 7 godina, a obično se kaže da igračima treba 15 ili 20 godina treninga da dosegnu takvu razinu, pa u čemu je onda tajna? Pa istina, da, počeo sam igrati pikado 2005. Odmah sam zavolio taj sport nekako i posvetio sam se tome, treniram svakog dana i što i pikado, što i fizički. Mora se biti spreman ipak 7 dana igrati cijele dane, ljudi misle da je to lako, ali ja kažem nije, svako nek proba igrati po 2-3 sata samo, a kamoli 7 dana. Mi smo igrali od jutra, turnir počinje u 9 ujutro, finale smo igrali drugi dan u 3 ujutro, onda i sami znate koliko je to, samo da stojite cijeli dan, a kamoli još igrati, ići po stele, tako dalje. Zarađujete li za život isključivo od pikada ili se bavite još nekim drugim poslom? Pa zarađujem isključivo od pikada, znači bavim se samo pikadom, toga živim. Jeste li vi jedini profesionalac u Hrvatskoj? Pa ne znam, koliko znam, mislim profesionalac. Nisam profesionalac, nego da živim isključivo od pikada. Ne znam, ja mislim da možda još neko živi od pikada, ali evo, koliko ja znam, uvijek još neko radi neki posao sa strane, ne? Ja isključivo živim od pikada, znači bavim se samo pikadom, igram to, evo. Kada bismo pikado kao sport usporedili u Hrvatskoj s ostalim europskim pa i svjetskim zemljama, na kakvoj je razini on ovdje u našoj zemlji? Pa ja moram priznati da se u zadnjih par godina puno podigao taj nivo pikada. Kad sam počeo igrati nije bio takav, ali evo naš savez je puno toga napravio. Ali sa usporedbim sa drugim zemljama još smo mi daleko od njih. Naprimjer, zemlje poput Mađarske, Rusije, Slovačke, tako puno ulaže u igrače i puno je razvijeniji kod njih taj pikado i popularniji nego kod nas. Ali ja se nadam da će doći kod nas, ide sve bolje i bolje. Borise, hvala vam na razgovoru i želim vam još puno medalja u daljnjoj karijeri. Hvala i vama. Ja sam Matija Gazibara, juniorski europski prvak u električnom pikadu. Matija, kakav je osjećaj biti najbolji europski junior? Pa super je osjećaj, prije 3 mjeseca sam bio prvak države i mislio sam da na europskom prvenstvu mogu isto probati, odigrati najbolju svoju igru. Možete li nam opisati kako je izgledao taj turnir u Antaliji? Čuli smo da niste doživjeli nijedan poraz. Da, nijedan poraz, bilo nas je 17, igrao sam 6 mečeva, u finalu sam se borio s Rusom i bilo jako dobra utakmica. Je li u toj juniorskoj konkurenciji sudjelovao još koji od hrvatskih igrača? Nije, samo ja, do 18, a do 15 Josip Ljubac. Jeste li do sad već zaigrali s nekim od hrvatskih seniora ili reprezentativaca, primjerice sa svjetskim i europskim prvakom Borisom Krčmarom? Jesam sa Borisom Krčmarom. Za moj turnir dobio me 2-0, ali bila jako lijepa igra.
kako ste prolazili s nekim drugim starijim igračima, jel ste možda tu osjećate već da im možete pružiti dobar otpor već u ovoj mladoj dobi? Pa da, osjećam. Kako i zašto ste se počeli baviti pikadom? Pa igrao sam 9 godina rukomet i prijatelji su me doveli u kafić, vidio sam kako to izgleda i počeo sam ga igrati. Zaljubili ste svoj sport. Da, Koliko dnevno trenirate? svaki dan po 2-3 sata. I kako izgledaju ti treninzi? Na čemu se sve radi? Na tehnici, taktici? Tehnika i psiha, to najviše. A prema vašem mišljenju, što je najvažnije možda u pikadu za uspjeh? Psiha i treninzi, naravno. Dakle, definitivno ste se odlučili baviti ovim sportom i u budućnosti. Da. Koliko ima još možda u vašoj generaciji talentiranih mladih igrača koji bi također jednog dana mogli zaigrati uspješno vrhunski i u seniorskoj konkurenciji? Josip Ljubas i Matija Strepački iz mog kluba. A Matija, čestitke još jednom na ovom velikom uspjehu i nadam se da ćete ove juniorske rezultate pretočiti u seniorske uspjehe. Nadam se. Ja sam Nevenka Šalac-Franičević, hrvatska reprezentativka u pikadu. Nevenka, kako je prošla naša ženska reprezentacija u Antaliji? Mi smo bile pete, imali smo dosta težak ždrijeb, igrali smo prvo sa Češkom koja je završila sad na drugom mjestu i uzela srebro. I od njih smo izgubili, nažalost. Zatim smo igrali sa Italijom i Poljskom što smo dobile i onda nas je Austrija zaustavila i završili smo peti. Pete od 12 reprezentacija, je li to zadovoljavajuće? Pa recimo da je to dobro, peto mjesto je dobro, ali mislim da nismo imali sreće i da smo mogli ipak malo bolje igrati. Koliko je razvijen ženski pikado u Hrvatskoj? U Hrvatskoj konkretno nije razvijen dovoljno koliko bi mogao. Mislim da bi se mogla napraviti malo veća promidžba i da se vidi da se zapravo radi o sportu i mislim da bi se puno više žena tada time moglo i dobro konkretno zadovoljiti. Vratimo se još malo na događanja u Turskoj. Osim za reprezentaciju, u kojim ste još disciplinama i kategorijama nastupili? Igrali smo parove, službene parove i igrali smo pojedinačno i igrali smo za reprezentaciju, s tim da su dvije djevojke iz reprezentacije, Šegvić i Đurđica Delić, osvojile srebro u parovima. Dakle, to je bilo jedno od tih 6 odličja naših. Je, to je bilo jedno od 6. Kako su bili vaši osobni rezultati u tim ostalim disciplinama? Pa, s obzirom da se to igralo 5-6 dana u komadu po 2 turnira dnevno, zapravo zadnji dan kad se igralo evropsko službeno pojedinačno nije baš ispalo najbolje, ali treba zapravo trenirati, treba fizički biti spreman i bit će bolje dogodine. Koliko vremena ovako uspijete naći za bavljenje pikadom, treniranje uz ostale dnevne obveze? Pa konkretno ja jako malo vremena, jako slabo treniram, imam obitelj i posao i moji treninzi se svode na naše ligaške utakmice. Zapravo 1 do 2 puta tjedno, ženska i muška liga. Ženska i mješovita. Hvala vam i evo, možemo vam samo poželjeti da se u skorašnjoj budućnosti i ženski hrvatski pikado barem približi muškom. Hvala lijepa.